Dobar dan, gledate vijesti Libertas televizije. Tko će najviše plaćati u novom porezu na nekretnine koji se uvodi 2018. godine, pogledajte u temi dana u našem informativnom bloku, a evo sada ukratko i na početku vijesti. Taj porez na nekretnine u stvari zamjenjuje ovo što smo do sada plaćali komunalnu naknadu. Zakonom o lokalnim porezima, komunalna naknada i još nekoliko dodatnih davanja kao spomenička renta se više neće naplaćivati, već će se to sada zvati porez na nekretnine. Razlika je u tome što je komunalna naknada do sada bila obavezna po zakonu, se morala potrošiti na komunalnu infrastrukturu, na komunalne svrhe grada ili općine, dok sada kao porez na nekretnine ide općenito u proračun te se može potrošiti na bilo koji rashod grada koji god oni odrede. Župan Nikola Dobroslavić primio je danas zapovjednika broda Grčke ratne mornarice sa izaslanstvom. Više u prilogu. Školski brod Prometeus Grčke ratne mornarice u posjetu je Dubrovniku. To je suradnja koju Hrvatska ima sa drugim državama, koje su posebno one koje su u NATO-u, i mislim da to unapređuje suradnju, dakle, i mornarica i drugih vidova oružanih snaga. Tu je bio predstavnik Hrvatske ratne mornarice. Radi se o školskom brodu čije putovanje traje 40 dana. Brod vodi kadete koji se pripremaju za zapovjednike, odnosno za časnike mornarice, i na putovanju su kroz Sredozemlje, kroz Jadran do Trsta i natrag. Imaju nekoliko ticanja, u Dubrovniku su 3 dana. Na kraju sastanka uručeni su međusobni pokloni, a župan je gostima zaželio ugodan boravak u gradu. Južni dio Hrvatske od ovog će ljeta biti bogatiji za još jedan veliki rock'n'roll spektakl u kojem će posebno uživati ljubitelji dvije rote. Motoklub Dvije rote najavio je South Point Rock'n'Ride Festival. Ovaj rock događaj trebao bi okupiti ljubitelje vožnje na dvije rote, kao i ljubitelje rock glazbe. To je sve zamišljeno, znači, petak večer s atomskim skloništom, da bude pozivnica i free enter za sve na dvije rote. Od skutera, od bicikla, od ovih romobila, sve do bajkera, znači svi skupa imamo na Orsuli slobodan ulaz. A sutri dan, znači u subotu, imamo free camp za sve bajkere koji ostaju kampirati tu. Iako je ljeto u Dubrovniku prepuno glazbenih festivala, ovaj se ipak po nečemu razlikuje. To je nešto zanimljivo, jer do sad to niko nije u Hrvatskoj napravio na tim moto susretima, da tako rano počne svirka sa glavnim bendom, još na tako jednoj poziciji koja je, znate sami, nema šta govoriti, mislim, stari grad, Lokrum, zalazak sunca. Ja se nadam da će svi naši gosti ostati, što kažu, paf kad to vide. Svi festivali u Dubrovniku već postoje i jako malo je festivala koji su naslonjeni na ovu tematiku. Ovo je Rock and Ride, dakle festival na kojemu ćemo ugostiti, nadamo se, puno motorista iz šire regije, i naravno naglasak je na rock and roll glazbi, a tu ove godine imamo, po meni, 2 najbolja benda u Hrvata što se rock and rolla tiče, dakle Atomsko stranište, o kojemu ne treba puno pričati, stari Rokosaurusi, što bi mi rekli, i Hladno pivo, jedan od boljih ili najboljih hrvatskih pop rock bendova. Pozvani su svi ljubitelji rock glazbe, no bajkeri su ipak, čini se, ciljana publika. Postoji ta cijela jedna klubska scena između motoklubova, jedna suradnja na ne samo državnoj razini, nego internacionalno. Postoje neki kodeksi ponašanja, kodeksi u vožnji, kad se sretne bajker na putu, vas da se pozdravi. I na cesti, i ako se sretnu u nekakvom restoranu, lokalu, bilo gdje da se sretnu, vas da se pozdravi. Tako da mi nikad bajker ne doživljavamo ko nekoga, neko došao, nego kao naše goste, ko naše prijatelje. Program počinje idući petak u kampu u Šišinim Dubima, a organizatori garantiraju dobru zabavu do ranih jutarnjih sati. U našoj emisiji Ljetne igre, koju ste i danas mogli pratiti točno u podne na našem programu, gošća nam je bila glumica Ivana Boban iz lanske uspješnice Otelo. Evo što nam je rekla.
Pa evo, nakon fantastično odrađenih proba i tri genijalne predstave, stvarno smo oduševljeni, svi sretni i nekako sa zebnjom sad očekujemo ovu zadnju izvedbu i sa sjetom, jer nikad ne znaš hoće se sljedeće godine reprizirati taj naslov, a publika prima predstavu fantastično. Doslovce zaustavljaju me poslije predstave na Stradunu, čestitaju, kažu da nisu nikad bili na tako lijepoj predstavi i za vrijeme predstave stvarno se osjeti ta energija kad ono isporučiš i predaš predstavu publici, Šekspir na Lovrincu, to je neki pandan londonskom Globu, ma veličanstveno, stvarno, ono čast i sreća za glumca. Velike plaže naziv je izložbe crnogorskog umjetnika sa francuskom adresom Srđana Vukčevića, a koja će se večeras otvoriti u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik. U Umjetničkoj galeriji Dubrovnik večeras će se otvoriti izložba pod nazivom Velike plaže crnogorskog umjetnika s francuskom adresom Srđana Vukčevića, a koju kurira ravnatelj Umjetničke galerije Dubrovnik Marin Ivanović. Jedinstven postav izložbe publici nastoji približiti koncept kuće kao umjetničkog djela, u kojoj umjetnik nastoji ostvariti svoju ideju o trodimenzionalnoj slici. O svaki umjetnik mogu ja reći da sam prije svega jako zadovoljan, prije svega što mjesto radnje Dubrovnik, grad koji je moj omiljeni, dakle jedna od važnih stavki je da je sve u ovoj kući gdje je veliki vazduh, gdje je velika pozitivna energija, obiteljske kuće nekada, sada ili već odavno umjetničke galerije, reprezentativnog mjesta. Mislim da je svakom umjetniku čast prije svega izlagati, krivati previše. Mislim da će publika biti u prilici da vidi nešto što možda nije vidjela, se radi često predmetima o slikama naravno i ono što nisam se predstavio ozbiljnije u Dubrovniku, ali radi se o predmetima koji su dio vremena i epohe sa kraja 19. i početka 20. stoljeća. To se može reći uslovno antikvitetima, ali u službi mojih velikih plaža, mediteranskih melanholija i puno drugog. Izložba je retrospektivnog karaktera te objedinjuje posljednjih 30 godina stvaralaštvo ovog umjetnika. Duh impozantne kuće kao slike Vukčević ove godine prenosi u Dubrovnik, odabirući naziv izložbe kojim bi obuhvatio nit vodilju novog ciklusa u kojem proučava odnos prostora koji nas okružuje i njegov utjecaj na naše poimanje života. Ova izložba Srđana Vukčevića, uglednog slikara sa međunarodnom karijerom koji je boravio u Parizu i živi u Parizu i njegov je rad inspiriran Parizom, kao što možete vidjeti na ovoj izložbi. Zapravo je retrospektivnog karaktera. Ona pokaziva radove od 80. godina pa do najsuvremenijih radova i nosi naziv Velike plaže po jednom radu, jednoj slici koja je tu izložena, a zapravo u čast upravo ovog prostora, odnosno plaže Banje koja gleda iz koje gleda umjetnička galerija. Te velike plaže zapravo su i nekakav opći i simbolički motiv, jer plaža je simbol nekog usamljenosti, plaža je simbol bijega, ali plaža je simbol nesputanosti, kula u pijesku i mora koje te kule odnosi, tako da je plaža na neki način prefiguracija života. Prema riječima ravnatelja umjetničke galerije, ovo je logistički jedna od najzahtjevnijih izložbi postavljenih ove godine u ovom prostoru. Veliki je broj dijela, dakle oko 150 je radova, što slika, crteža, skulptura, predmeta itd. itd. Ona je i u smislu postava poprilično složena, zato što, kao što vidite, kroz zgradu ima nekoliko velikih tapeta kojima smo pokušali zapravo rekreirati ambijent njegove kuće u Herceg Novome, koja je kao jedan mali francuski dvorac. Ona je naprosto puna predmeta iz epoha, od rokokoa do empira i fin de siècle i 20. godina 20. stoljeća. I mi smo pokušali praktički prenijeti taj ambijent u ovaj prostor koji je i bio stambeni prostor. Dakle, ova umjetnička galerija je kuća Boža Banca. Otvorenje izložbe slikara Srđana Vukčevića održat će se večeras u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik s početkom u 21 sat, a izložba ostaje otvorena do kraja mjeseca. I stigli smo do prognoze vremena. I danas je bilo iznimno vruće i činilo se čak i toplije od 36 stupnjeva, koliko je najviše zabilježeno. Na Grudi, u Mokošici i Gružu bilo je najtoplije,
s 35 izmjerenih stupnjeva, Župa Dubrovačka je na 34, dok su Čilipi i Lapad na 32 stupnja. Sutra nas očekuju visoke temperature i sunčano vrijeme. Najviša jutarnja temperatura bit će 26, dok će dnevna dosegnuti 37 stupnjeva. Temperatura mora je 26 stupnjeva. Gledali ste još jedne vijesti Libertas televizije. Svakako ostanite uz naš program jer slijedi tema dana, nakon koje emisija Ljetne igre i vijesti na engleskom jeziku. Sve ono što ste propustili možete pratiti na našem liberoportalu.hr kao i na našem live streamu libertas.tv. Vidimo se ponovno sutra. Doviđenja.